Čovića nema Vratara, Čovića nema Bačalića, Grgića nema Darija Tomića zbog tri žute kartona. Nedostaje mu i Komorski koji je ozlijeđen. Treba istaknuti da je zube stislo Danija Zlatara koji je također ozlijeđen, ali danas će igrati od prve minute. Sastav Dragovoljca bi trebao izgledati ovako. Pušiljić, zatim na bokovima Kluk ili Špehar. Vidjet ćemo da li će Špehar možda ipak započeti lijevo ili standard od desno gdje je obično igrao. Gregovi, Mrčela u sredini obrane, Ljubičić i Lesjak, dva zadnja vezna. Zatim Doležer, Zlatar i Jazvić ispred njih i u vrhu napada za momčad hrvatskog Dragovoljca sa brojem 40 Ivan Božić. Evo nam i Davora Mladine, čovjeka koji je često vodio momčadi protiv Dinama. Sam je istaknuo da je trenirao Cibaliju, Marsoniju, čak i Dragovoljac i da nikad nije imao nekog pretjeranog uspjeha što se tiče Maksimirskog stadiona. Inače, Dragovoljac u tri međusobna ovogodišnja ogleda sa momčadi Dinama je izvukao 1-1 još tamo dok je trener Dinama bio Kruno Jurčić. Nakon toga dva poraza, 4-1 i 1-0. S tim da svakako treba istaknuti ovaj poraz od 1-0. Dinamo igra puno, puno bolje. Društvu Dinamo će vjerojatno... Dobra, njegova reakcija sada i on može opaliti udarac koji Tomislav Pušeljić uspjeva obraniti. Još jednom vidimo taj prvi pokušaj. Halilović, njegov pokušaj udarca i obranio je i ovo Pušeljić. Dvije dobre situacije u ovoj petoj minuti za momčad Dinama. Evo tog udarca Alena Halilovića. I odmah prema Čopu, pa međutim Pušeljić ovoga puta pravovremen. Dvije dobre prigode za Modre na samom početku susreta, međutim jedan ovako poprilično rijedak podvig, ima naslove prvaka kao igrač i kao sportski direktor sa Dinamom, nema još uvijek kao trener. Mrčela može to još jednom vratiti Pušeljiću. Novo ispucavanje gostujućeg vratara. Lopta ponovno je neometan, može se namjestiti na centaršut. Dobro je ubacio Sudani glavom, ali ravno u ruke Pušeljića. Kuna me taj pokušaj, ali na Halilovića koji je završio visoko iznad vrata. Pavičić se uspio odhrvati, tamo proći pokraj Kluka. Onda je ušao i Pivarić. Pivarić i još jedno brani Pušeljić. 19. minuta susreta. Biće novi udarac iza kuta za Dinamo. Treća dobra intervencija Pušeljića. Pogledajte kako je Pivarić ovdje imao malo sreće. Ovdje gotovo vlastitu mrežu pogodio, čini mi se. Brozović gura još jednom za Sudanija. Ide Pušeljić sa vrata i brži je od alžirskog reprezentativca Pušeljić. Još jednom je dobro pratio igru Dragovoljčev vratar. Dinamo poprilično... Pavičić je sada malo previše komplicirao u ovoj situaciji. Pušeljić odmah baca Jazviću. Prema Jazviću sada se Pivarić našao u dobroj poziciji. Udarac Pušeljić je, čini mi se, to dotaknuo. Opet hita Pivarić, Čop, međutim ovo je dosta, dosta mekano. Pušeljić ponovo prema Jazviću. Da, Pušeljić još jednom to može ispucati prema svojim napadačima. Išao je Doležal u skok. Išao je i Leko koji ubacuje za Čopa. Prolazi lopta sve nogometaše i onda i u Kluk vraća u ruke Tomislavu Pušeljiću.
odvojio je Mladina između Ante Topića i Tomislava Pušeljića. Na kraju mislim da se pogodio s Pušeljićem. Kod pogotka ništa nije mogao. Sve ostalo što je morao obraniti je obranio i dobrim dijelom je zaslužan za to što njegova momčad gubi samo 1-0 nakon evo gotovo 45 minuta igre. Bilo bi zanimljivo vidjeti što bi recimo Doležal napravio u onoj situaciji. Malo prije prilike Dinamo, možda i za treći pogodak. Pušeljić je dobro reagirao. Brozović, pa Sudani, prilika za njegov šut. Pušeljić je to malo ispustio. Pobjegla mu je malo lopta, ide Pušeljić sa svojih vrata. Može vratar Hrvatsku Dragovoljca opet poslati tu loptu prema Jazviću, Zlatanoj poziciji, nema zaleđa. Ubacuje Sudani, krasan tamo skok Čopa i bravo za Pušeljića još jednom. Bravo za Čopa, ali bravo i za Pušeljića. Visok skok Čopa. Brzo izveden udarac iz kuta. Novi centaršut i Gregov spašava. Još jedan korner za Dinamo. Nogu Čoriću su odbili igrači Dragovoljca. Evo nove prilike, udarac koji je lako obranio na kraju Pušeljić. Prilika iz slobodnog udarca, Pivarić i mislim tamo Brozović kraj lopte. Postavio je 4 ili 5 igrača, Pušeljić u živi zid. Brozović, ali ravno u ruke vratara Hrvatskog Dragovoljca. Još jednom taj pokušaj, dobro postavljen Pušeljić. Sada više Dinamovih nogometaša naprijed. Lopta prema boku, prema Huseinoviću. Vraćano za Brozovića, Brozović na Halilovića. Halilović cilja i Pušeljić još jednom dobro brani. Nije gotova ova akcija. Huseinović za Brozovića. Odlučit će se Brozović na udarac. Pušeljić ima malih problema, ali... Na kraju je to uspio nekako ukrotiti, još je tamo Čop bio malo preagresivan. Još jednom ta situacija i taj sudar, bio je tu Jalin Halilović. Malo nespretna reakcija Pušeljića. Halilović mi se ipak zakačio. Yeah.